dan je ponosa i sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. koju obilježavamo pod trajnim sloganom Vukovar mjesto posebnog pijeteta. Gotovo 150.000 ljudi iz cijele Hrvatske i inozemstva prošli su u koloni sjećanja ove godine od bolnice do memorijalnog groblja žrtava iz Domovinskog rata. Obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara 1991. počelo je komemorativnim programom u dvorištu Vukovarske opće bolnice. Dok je kolona prolazila ulicama sa župne crkve Svetog Filipa i Jakova, od zvalanja se zvona, a duž prometnica zapaljeno je na tisuće crvenih svijeća. Noć uoči 18. studenoga paljenjem svijeća te kratkom molitvom u krugu bolnice odana je počast žrtvama srpske agresije na grad heroj. Ovdje smo odati počast i zahvalnost svim tim žrtvama na čijim temeljima počiva suverena samostalna Hrvatska država. Jednako tako ovim ljudima koji ovdje žive, gradu Vukovaru, kao vlada Republike Hrvatske, pomoći da imaju prosperitet i perspektivu. Svih 87 dana uz hrvatske ranjenike u Vukovarskoj bolnici je bio i doktor Zoran Aleksijević, kome su još svježa sjećanja na te teške dane borbe za grad kao i za Hrvatsku. Morali smo napraviti ono što je država tražila od nas. Trebalo je spasiti državu, trebalo je zaustaviti svu tu silnu armadu koja je krenula da okupira našu domovinu. Naši dragi dečki iz Vukovara, iz čitave Hrvatske su došli pomoći ovdje, stati na branik, pružiti svoje ono što su najviše mogli pružiti, a to je svoje zdravlje. A mi smo tu bili da im pomognemo u tim teškim trenucima ranjavanja, stradavanja, da im budemo na pomoći. Hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u koloni sjećanja hodala je držeći za ruku kćer Željke Jurić Vukovarke, koja je ostala u sjećanju kao uplakana djevojčica u plavom kaputiću u koloni prognanika koji nakon sloma obrane grada 91. napuštaju Vukovar. U koloni sjećanja, ali ponosa na čelu sa hrvatskim braniteljima, bilo je gotovo kompletna hrvatska vlada sa brojnim ministrima. Na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata vijence su položili predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, potom predsjednik Hrvatskog sabora Božo Petrov, predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković i druge izaslanstva. Nakon državnih braniteljskog te izaslanstva grada Vukovara vijence su položile i brojne druge izaslanstva, među kojima je Vukovarsko-srijemske županije predvođen županom Božom Galićem i predsjednikom Hrvatske zajednice županija Goranom Paukom, a izaslanstvo naše županije su predvodili župan Zlatko Ževrnja te predsjednik županijske skupštine Petosav Sapuna. Vijek je naš grad Splitsko-dalmatinska županija, naša Dalmacija, Južna Hrvatska, i kao što ste rekli, brojni su naši sunarodnjaci iz Hercegovine i ove godine ovdje na hodočašću u Vukovaru, kako bismo dali duboko poštovanje, pijetet prema svim žrtvama Vukovara. Potom je molitvu na groblju za sve poginule i nestale molio đakovački i osječki nadbiskup monsignor Đuro Hranić, a misu zadušnicu na groblju predvodio je zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić uz koncelebraciju čak 23 biskupa iz Hrvatske i BiH. Cijene gledateljice, poštovani gledatelji, lijep pozdrav, poštovanje, dragi hrvatski branitelji, vama jasno posebno pozdrav. Ovdje smo u jednom posebnom ambijentu, danas smo ovdje s nama u mislima sa svim našim hrabrim, poginulim vukovarskim braniteljima. Mi smo ovdje u Vukovarskoj bolnici, s nama u društvu je dr. Zoran Aleksijević, čovjek koji je cijeli Domovinski rat bdio nad zdravljem naših hrvatskih branitelja, vukovarskih heroja. Doktor Aleksijević, evo, poštovanje, dobro večer, dobrodošli u program, recimo to tako, televizije Jadran. Dugi niz godina već se susrećemo, no evo, kao što smo se dogovorili nekoliko puta, po prvi put smo na prvoj crti, kažete vama, kao i svim braniteljima i ljudima koji vole našu domovinu, posebno draga emisija. Svakako, nastojim preko Max TV-a povremeno pogledati koliko mi vrijeme i prilike i posao dozvoljavaju. Nisam redoviti gledatelj, ali ponekad pogledam i drago mi je gledati. I ne samo ovu emisiju na prvoj crti, nego i druge vaše emisije. Da, doktor, Domovinski rat stalna je tema, kao što smo rekli naše emisije. Nažalost, često moramo govoriti o broju hrvatskih vitezova koji su položili život na oltar domovine, kao i o broju ranjenih i stradalih u Domovinskom ratu. Jasno ovo kažem kako bi istakao poseban značaj saniteta Oružanih snaga Republike Hrvatske. Nažalost, Vukovar sa svojom tragedijom prednjači u tim stradanjima. Tu je medicinska pomoć bila najpotrebnija. Ajmo se, doktore, sjetiti samih tih početaka, možda u par rečenica, kako vas je rat zadesio, gdje ste bili u tom trenutku?
Ja sam se u studenom 90. godine vratio sa specijalizacije iz ortopedije i traumatologije i počeo raditi ovdje na odjelu. Međutim, svi znamo šta se već događalo u ljetu 90. godine i početkom 91. godine. Tada su nama ranjenici sukcesivno dolazili sa relativno lakšim ozljedama. Sve do, recimo, negdje u travnju smo primili, kako se dobro sjećam, 7 ranjenika. I onda nas je jednostavno događaj u Borovu selu 2. svibnja sve apsolutno šokirao. Šokirao nas je i zbog svega toga što se dogodilo, i zbog ozljeda koje smo tad prvi put vidjeli u životu i zbog tog jednog zvjerstva koje se odjedan put isplivalo na površinu, kao što kažu, kad se more zatalasa, onda ono najprljavije izađe gore na površinu. E tako je to sve počelo sa Borovo selom. Znači, to su oni koji su, recimo, bili ugroženi, koji su dobili oružje zato što su ugroženi, koji su dobili političke informacije kako su ugroženi, nisu ni znali da su ugroženi dok nisu došli političari Srbije da im to objasne. Jedno su našu policijsku ophodnju redovitu zaustavili kad su naši dečki iz Vinkovaca i Vukovara došli da ih oslobode. Njih 12 je ubijeno, masakrirano u klasičnoj zasjedi, još 25 ih je ranjeno. I tada nas je to stvarno spustilo da do nekih neviđenih razmjera, da nismo mogli ni shvatiti što nas sve čeka. Ali svaki dan sljedeći je bio sve gori. Da, jednom sam je prilikom svih ovih brojnih posjeta moje malenkosti ovdje u grad Heroj, pogotovo kod vas u bolnicu, na kojoj mi dan danas iskazujem pijetet i reći u ime svih naših gledatelja, doktore, hvala vam. Rekli ste mi da vam je na početku tih čarki već rekao doktor Njavro, doktor Aleksijević, od sutra više kad krene rat nema kući. Tako je. Tako je to i bilo. Jer, pazite, mi već u 5. mjesecu smo primili negdje oko 30 i nešto ranjenika. U 6. mjesecu opet je bilo malo zatišja, pa smo primili nekih 7-8 ranjenika. U 7. mjesecu je već primljeno negdje oko 40-50 ranjenika. Nije više bilo imalo smisla odlaziti svakog dana kući, vraćati se ovamo, odmah dođete kući, sjednete, hoćete ručat, morate brzo nazad u bolnicu i više to nije imalo smisla. A moja draga supruga je još prije Borova sela imala, ajde da malo i nasmijem vaše gledatelje i moje gledatelje, imala je putnu torbu pored izlaznih vrata u kojoj je bila puna torba veša. Meni je to tad bilo smiješno, ali poslije, kako je vrijeme proticalo, ispalo jako pametna odluka. Da, vi ste, doktore, porijeklom Crnogorac, na što ste jasno ponosni, iz Pršnja, iz Kotorskog zaljeva, 64. sa 7 godina se preselili u Ilok. Kako ste kao dijete prihvatili dolazak ipak iz jedne u drugu tu sredinu? Ja sam tad bio još jako mali i u tom trenutku meni sve to nije bilo ni jasno ni razumljivo. Ja sam odrastao u Slavoniji, ja sad da kažem, ja sam Slavonac. Ja volim čvarke, ja volim kulen, ja sam apsolutno Slavonac. Hrvatska je moja domovina, ja sam porijeklom, odakle sam porijeklom, međutim, Hrvatska je uvijek bila i za mene ostala samo jedna država i moja država. Tako je, 82. ste završili medicinu, stažirali ste u medicinskom centru u Vukovaru. Otac ste vezani, jasno, za grad Heroj, u bolnici ste dočekali Domovinski rat od konca lipnja 91. Sve te dane, 87 dana ste bili sa našim ranjenicima. Točno. Prije 24. kolovoza, znači prije nego što je krenula prava blokada i od kada mi brojimo tih skoro 3 mjeseca zatočeništva, ja sam tu i tamo dolazio. Onda sam se na koncu i preselio u bolnicu, jer više nije imao stvarno svrhe ići doma. Jer vi morate stalno skrbiti o tim ranjenicima. Nažalost, osoblje, puno osoblja, puno liječnika, puno kirurga srpske nacionalnosti nas je napustilo. Tako da više nije imao ko raditi. Jednom prilikom, na početku još prije Borova sela, je Njavro rekao da je on zapovjednik ratne kirurgije, doktorica Bosanac je ratna ravnateljica, i onda je meni rekao, ovako ćemo se dogovoriti, ja ću raditi trbuhe, ti ćeš raditi sve ostalo. Tako da vam je jasno bilo da nema ko drugi raditi i ne možete si dozvoliti taj luksus, pa otići kući, pa imati slobodan vikend.
nego smo sa jednostavnoj supruga, iako je tada bila instrumentarka, došli u bolnicu i smjestili se tu u jednu podromsku prostoriju koja nam je bila dom čitavo to vrijeme, dok nije pala krmača i uništila i taj dom. Onda smo tražili drugu prostoriju u podromu gdje ćemo, da tako kažem, nekakve slobodne trenutke, ako ih je bilo i koliko ih je bilo. Jer mi smo radili ne 24 sata, nego mi smo radili 3 mjeseca bez prestanka. I možete odmoriti onda kad vam situacija naloži. Jel to nakon 30 sati, nakon 40 sati, nakon 10 sati, onda negdje odete u taj svoj sobičak, legnete dolje na pod, na deku, odspavate sat vremena, odnosno koliko vam daju, da, i nastavite dalje raditi. Spomenuli ste, doktore, krmaču, interesantna je ta priča sa krmačom i sa ranjenikom. Tako je. Mi se dičimo time da mi nikoga koji je došao na vrata hitne kirurške ambulante nismo pitali ni tko je ni što je. Ranjenik Pero Vukašin je bio Srbin koji je bio na protivničkoj strani, zvali su ga Pero Bombaš, je stradao tako što mu je granata ispala iz ruke i razmrskala mu lakat. Ja sam mu operirao ga, stavio mu vanjski fiksator na taj lakat, smjestili smo ga u krevet, dali smo mu sve lijekove koje je trebao dobiti, brinuli smo se, dali smo mu hranu, ništa mu, ni dlaka s glave nije falila, do onog trenutka kad je bačena krmača koja je probila svih 6 deka ove zgrade i pala bukvalno njemu među noge. On je također ostao neozlijeđen, osim što ga je od te blast traume bacilo sa kreveta. Taj čovjek je ostao na koncu živ, i kad je pao grad, on je otišao na svoju stranu. Znate li danas njegovu sudbinu? Ne. Evo, možda gleda putem YouTube-a, televiziju Jadra. Šalim se, ako je u ovoj priči šala uopće i umjesna. Doktore, imate li možda nekakav podatak koliko ste dnevno ranjenika primali, koliko ste ih obradili, kad je bilo najstravičnije, koji je to dan kad ste ih najviše primili, koliko je to bilo, a vjerujem da imate vi to sve u vašoj glavi. Tako je. Mi svi znamo da je kompletna naša medicinska dokumentacija odnešena nakon što je pao grad iz jednostavnog razloga, jer to su jako bitni dokazi koji bi osudili protivničku stranu. Mi sigurno i dan danas ne možemo doći do tih dokumentacije. Međutim, ja se jako dobro sjećam, prosječno je bilo oko 40 do 50 ranjenika. To je uključivalo toliko operacija. Najstrašniji dan je bio 2.10. kad je stiglo 86 ranjenika. To je strašna brojka, to je trebalo i primiti, i operirati, i zbrinuti, ali ne zaboravite da svi ranjenici koji su dolazili do tada i poslije, oni su ostajali u toj bolnici. Znači, mi ih nismo imali gdje poslati. Bio je samo taj jedan konvoj 22. rujna koji je odnio 100 ranjenika i svi ostali su ostali tu s nama. Tako da kad je pao grad, 450 ranjenika je bilo u bolnici. Vratimo se na početak priče kad ste rekli doktor Njavro je parcializirao, rekao ja ću operirati jednu vrstu ranjenika, vi ćete Zorane drugu. Tko su ti drugi dragi ljudi? Nažalost, većina njih više nije s nama, ajmo ih barem reda radi spomenuti. Tako je, mi smo ostali bez 3 anestezijologa koji su bili svi srpske nacionalnosti, oni su nas napustili. Bez anestezijologa kirurgija ne postoji. Do 25. kolovoza je ministarstvo slalo mobilne kirurške ekipe, u njima je bio anestezijolog, tako da smo mi uspjeli zakrpiti taj veliki nedostatak koji smo imali. U 9. mjesecu je došla jedna tako mobilna kirurška ekipa gdje su došla 2 anestezijologa, jedan sad već pokojni dr. Kušt, drugi dr. Kratofil iz Osijeka, i stigao je doktor Vlahović, pokojni sada, dječji kirurg iz Klajićeve, i doktor Jelenčić koji je bio specijalizant iz kirurgije. Oni su nam bili sjajna pomoć. Jer kad nemate nikog, onda kad neko dođe i da vam pomogne, i još neko ko želi raditi, ko zna raditi, onda je to sjajna stvar. Ja sam imao svoju ekipu, to je bio doktor Vlahović, ovaj dječji kirurg, doktor Spajić koji je tek bio dobio specijalizaciju iz urologije, doktor Jelinčić, već koga sam spomenuo, koji je bio specijalizant iz opće kirurgije za rebro. To je bila moja ekipa.
Znači, to su ljudi s kojima sam ja operirao i radio i surađivao čitav rat. Njima sam jako zahvalan na svoje pomoći koju su mi pružili. A što se tiče previjanja ranjenika, imao sam liječnicu koja je na stažu, doktoricu Semenić, i imao sam medicinskog tehničara patera Smiljana Barešića. Oni su mi previjali ranjenike. Spomenuli ste tri doktora, ako se ne varam, srpske nacionalnosti, to dokazuje još jedan put tko je s koje strane bio, sa naše, nazovem to tako, strane su bile miješane situacija svih raznih profila, doktora, svih vjera, nacija, i skrbili smo o svim ranjenicima, o svim ranjama, a s druge strane, nažalost, znamo što se događalo. Jasno, jasno, jer s nama tu u podrumu su ostala još i tri liječnika, tri kirurga u stvari, koji su bili upravo ono što je nama trebalo. Oni su ostali tu s nama jer nisu iz nekih svojih razloga mogli otići s one druge strane. I onda su ostali tu s nama. Oni su s nama živjeli, s nama su jeli, ali s nama nisu radili. Ja pamtim možda dva puta da su oni bukvalno traženi kad je bila najveća gužva, da dođu, da i oni pomognu. Vrlo, vrlo nevoljko su to učinili, samo ta dva puta, ako se ja dobro sjećam. Da, nažalost. Ali zato su živnuli kad je pao grad i onda su pokazali svoje pravo. Zakljetu su prisaku položili Hipokratu kao isto, i vi. Kao i mi. Kao i vi, nažalost. Ali su to govori o njima. Kao ljudi. Zato ste vi, s druge strane, moji malenkosti, zato ste vi na prvoj crti obrane domovine, a ne oni. Pazite, to je ljudskost. Imate li to u sebi ili nemate? Fakultet medicinski može završiti kogod hoće, kogod je uporan. Ali tek poslije toga se pokazuje kakav je ko čovjek. Jer samo dobar čovjek može biti dobar liječnik. Da. Doktore, koliko je u to vrijeme ranjenika primjeno i obrađeno u Vukovarskoj bolnici i koliko je operacija obavljeno, imamo li i taj podatak? Imamo ne toliko precizne podatke, ali negdje između 3450 i 3500 ranjenika je primjeno. Velikih operacija je bilo oko 2500. Da, možda je sad ovo teško pitanje, teško odgovoriti na njega, možda i puno pitam u ovom trenutku, koji je možda, kad bi ga izdvojili, bio najteži dan, ako se može i to tako klasificirati? Ima li teži, lakši dan, imate li neki dan, pakleni dan, da ga tako nazovete? Ima, pazite. Osim tužnog, 18. studenog. Pazite, morate posebno biti osjetljivi u tim trenucima kad stradaju djeca. Kad su jednog dana otac teško ranjen, donosi svoje dijete na rukama u bolnicu i dok je došao, dijete mrtvo. Nakon par dana i on je podlegao svojim ozljedama. A znate kako su stradali? Tako što su bili u Borovu naselju u skloništu i bio je mir. Jedan čovjek je izašao po vodu, jer je voda bila najveća dragocjenost u tim svim skloništima, tako i kod nas u bolnici. Za njim su istrčala djeca da vide malo zraka, da vide malo sunca. U tom trenutku je palo nekoliko granata i stradalo je 14 ljudi, od toga 7 djece. Da. To su teški trenuci, to su emotivno strašni trenuci, kad vi dođe vam da puknete, ali u tom trenutku je stigao drugi ranjenik koji krvari, morate se sabrati, potrčati njemu, jer ako nešto ne napravite, on će stradati. Ista sudbina. Jednu ste mi priču ispričali, volio bih da je naši gledatelji u ovoj emisiji čuju u onoj stravičnoj priči kad ste se vratili u bolnicu, kada je onaj razudarani pijani četnik na dekama sjedio, pušio cigaretu sa šljemom i pjevao četničke pjesme, a u ruci mu je bila ni manje ni više nego gitara. Gitar. Mislim da se sjećate te scene. Jasno. Tako ste mi barem prije par godina rekli. Jasno, to je bilo kada su stigla su 4 transportera bez nekakvih naputaka, nismo znali ni što ni kako, i onda smo mi se dogovorili, idemo stavljati ranjenike u te transportere. I to su bila po 2 nosila sa svake strane, stavili smo 4 ranjenika i u sredinu smo ubacili na pod
sestre, tehničare, liječnike koji su ponijeli nešto lijekova i koji su znali o tim ranjenicima da im se nađu usput negdje kud budemo išli. Prvo su nas odveli u susjedno selo u Negoslavce, tamo je bio taj četnički štab, tamo su htjeli nas zaklati, ubiti, žene silovati, bilo je svega i svačega, da bi nas poslije toga doveli, vratili nazad u bolnicu. I u tom trenutku gomila deka, madraca, jastuka, krvavog rublja je bilo izbačeno ispred u samo kirurškog odjela. I tu stoji četnik u uniformi sa velikom kokardom i ne znam odakle, gitara i naslonio nogu na te madrace, krvave, prljave i svira i pjeva. Slavi. Da. Koje su granice doktore koji liječnik može podnijeti kad cijeli dan gleda nažalost krv, pa vidimo imamo situaciju kad su trudnice umirale sa svojim bebom u stomaku nerođenime, pa imamo slučaj ovaj tužan da čovjek zaplače kad čovjek nosi sina, on je preminuo u svojim rukama. Dokle je tu te granice? Jako puno ljudi, pogotovo u kratkom periodu, jer imate mir i onda odjedanput počnu granate. U tom trenutku počnu dolaziti ogromne količine ranjenih, što branitelja, što civila. Morate imati strašno bistru glavu, dobar želudac, ne primjećivati ništa osim onoga što morate primijetiti za svakog ranjenika što njemu treba. Kako mu spasiti život, kako mu spasiti ruku, nogu. Evo reći vam jedan podatak. Bila je jedna spremačica koja je usput i prala ono krvavo rublje u hladnoj vodi da bi se moglo oprati i sterilizirati za sljedeću operaciju. U jednom trenutku joj donose mrtvog supruga. Ona je sjela, pored njega zaplakala. Znate što je napravila nakon sat vremena? Krenula je dalje prati rublje. Da. Mislim da sam to su bili dane kad se nije imalo kad ni oplakivati svoje Točno. Najmilije, nego se trebao spašavati što se spasiti može. Doktore, znam da kroz cijelu priču provodi se ova teška vaša ispovijest, priča, jasno nije vrijeme ni za smijanje, ni za veselje, ali za ponos i čojstvo, rekli biste vi to da. Kako ste vi doživjeli pad grada heroja i što je bilo dalje s vama? Jako se dobro sjećam tog dana, bilo je 3 sata poslije podne. Bio je jedan ranjenik kojem je Geleš uništio koljeno i sam sam radio dok su ovi moji suradnici prebijali ranjenike. U tom je došla supruga i samo mi je šapnula na uho, pao je grad. Jedva sam završio tu operaciju. Mi do tada nismo vjerovali. Ali ne, to nije priča, to nije naša laž, to nije naše uvjeravanje da bi mi sebi digli moral, nego mi stvarno nismo vjerovali da će grad ikad pasti. Mi smo vjerovali da će biti proboj, da će doći naši branitelji, da će donijeti sve potrebno od municije, svega toga što treba za grad, za branitelje, da će nama donijeti potrebne lijekove, fiksatore, sve to što nam treba, da će odnijeti ranjenike, da ćemo mi ostati i nastaviti hranu, naravno, i da ćemo mi nastaviti i dalje se brinuti i skrbiti za ranjenike. U tom trenutku smo pali, da tako kažem, u apatiju, ali smo onda shvatili da moramo još nešto jako važno napraviti, a to je spremiti ranjenike za evakuaciju. Svaki ranjenik koji je bio u Vukovarskoj bolnici od tih 450 je dobio kompletnu medicinsku dokumentaciju, vrlo opširnu medicinsku dokumentaciju u najlon vrećici, koju je trebao ponijeti sa sobom, da bez obzira gdje će doći u koji dio Hrvatske, da se zna kako je stradao, šta smo liječili, kako smo liječili i sve ostalo. Sve te medicinske dokumentacije nema. Mi smo to sve radili, znači dokumentaciju, previjali ranjenike, skrbili se ranjenike, sve do onog trenutka dok četnici nisu ušli u bolnicu. Jeste li se u tim trenucima pogledali u oči sa ovim krvnicima, zločincima, Mršićem, Radićem i Šljivančaninom? Naravno, ali prije toga su
došli četnici i u dvije ture odveli sve one ranjenike, onih 260 ranjenika koji su završili dio na Ovčari, a dio se i dan danas ne zna gdje su. Sutra dan su došli upravo oni, ali pazite, oni su, prvo su došli četnici, došli su dragovoljci, pa tek na koncu je došla ta takozvana jugoslovenska armija sa Mrkšićem, sa Šivančaninom i sa društvom. Ja. I naravno, nakon političke priče, kako je to gospodin, ako ga mogu uopće nazvati gospodinom Šivančanin, je svake godine išao u Dubrovnik, zamislite, na ljetovanje. I sad je on vrlo žestok i ljut što mu te godine, 1991. godine, mi nismo dozvolili da on ode u Dubrovnik na ljetovanje. I usput nam je rekao da bez obzira što mi sad svi tu nosimo uniforme, liječničke, medicinske sestre, tehničari i sve, ali svi oni koji su pucali na njegove vojnike neće živi izaći iz bolnice. Da, doktore, sa ove današnje distancije, rekli ste prije pitanje dva, da ste vjerovali da će grad biti obranjen. Kako danas gledate sa ove vremenske distancije 25 godina i od privremene okupacije, znamo da Vukovarci ne vole termin pad grada, jer on za pravo Vukovarca nikad nije bio pao, ne samo privremeno okupiran. Jasno, mi svi smo završili kako smo završili i poslije u progonstvu smo samo sanjali dan kad ćemo se vratiti. I nikad nismo prihvatili da Vukovar više neće biti naš grad, da ovo neće biti Hrvatska. To niko nam nije mogao ni reći ni dozvoliti. Jedva smo čekali to ljeto i tu jesen 97. godine, kada je još bila Krajina, da se vratimo u grad takav kakav jest. Nama je on divan, nama je on krasa i da ga počnemo obnavljati, da vratimo život u njega. I došla je to mirna reintegracija. Kakav je bio osjećaj doći u potpuno srušeni, razrušeni, zapaljeni, smrljeni, uništeni, poniženi grad? Jeste, točno je. U gradu nije bilo ptica, nije bilo drveća, nije bilo puno toga. Ne samo što je bilo, što nije bilo kuća, što struje nije bilo. Međutim, nama je on bio divan. Nama je on bio krasan grad. To je bio naš grad u koji smo se mi posle toliko godina vratili i jednostavno nismo mogli dočekati kada ćemo stupiti nogom u nje. Ja mogu samo reći, evo, to ću ilustrirati pričom, da smo mi prva povratnička obitelj koja se vratila u Vukovar. Znači, supruga, sin i ja smo došli ovdje. A sin je tad imao 3 godine. Evo, doktore, što je lijepo za jednog muškarca, često spominjete vašu suprugu i ona radi u bolnici. Tako je. Moja supruga je bila moja desna ruka tijekom čitavog rata, ona je bila instrumentarka i sve operacije koje sam ja napravio je ona meni instrumentirala. Bila mi je podrška i dok smo bili u progonstvu i poslije toga kad smo se vratili, tek onda je bila podrška. Ali pazite, bez takvog jednog mira i zadovoljstva koje vi imate u duši, u kući, u srcu, ne možete ni napraviti ništa. Da, evo, to je moja Hercegovka. Da, evo nas još par minuta u ugodnom razgovoru. Ovo su dani i kad ste tužni, ali i kad ste i ponosni na ovo sve što ste napravili. Svjesni ste da je Vukovar simbol otpora četničkoj armadi, grad heroj, zaslužuje jasno ne samo ove dane da ga se sjećamo, da ga posjećujemo. Što za vas znači ovi dani, ove rijeka ljudi, moramo se pohvaliti malo marketinški, mi iz Splita, iz Splitsko-dalmatinske županije, naša Dalmatinska zagora i Hercegovina, u najmanju ruku ravnopravni sa svima u Hrvatskoj, da se opet ne dijelimo. Točno. Upravo je tako. I mogu vam reći da mi ovdje smo bili u ratu u medijskoj blokadi i tek kad sam stigao u Zagreb, u kontaktu s ljudima, ja sam tek onda shvatio koliko je čitava Hrvatska i Hercegovina disali za Vukovar. Jer mi to nismo znali. I to je bilo nešto za nas fantastično. I dan danas, svake godine, kad vi gledate televiziju, u ove dane vidite kako čitava Hrvatska nosi Vukovar u srcu. I to je nešto što je stvarno prekrasno. A ja ću za iduće pitanje samo reći
orden časti liječničke komore. Na vama da obznanite što se događalo ovih dana i mislim da ste na to posebno ponosni. Tako je, pazite, mi smo ovdje, bilo nas je toliko koliko nas je bilo, malo, nedovoljno, premalo nas je bilo, dali smo sve što smo znali i umjeli. Trudili smo se, maksimalno smo se trudili. U uvjetima kakve smo imali, mislim da smo imali izuzetne medicinske rezultate. To pokazuju sve statistike. Evo, danas je i profesor Hebrang o tome na ovom našem simpoziju govorio. Niko od nas nije mislio ništa za sebe, niti za svoju promociju. Mi smo stalno govorili, ne postoje medijske ličnosti u Vukovaru u ratu, postoji samo jedna medijska ličnost koja se zove Vukovar. I tako smo svi govorili. Nakon 25 godina Hrvatska liječnička komora na čelu sa doktorom Goložom je donijela odluku da nas nagradi sa najvišim odličjem Hrvatske liječničke komore, a to je medalja Hrvatske liječničke komore. Apsolutno morate biti sretni i zadovoljni da je to neko vidio, da je to neko prepoznao i da vam je dodijelio tako jedno visoko priznanje. To je priznanje od struke. Ne može biti ništa više kad vas struka na taj način cijeni. Sva ostala priznanja mogu biti tako. Niže rangirano to, ali kad vas struka nagradi sa najvišim mogućim odličjem, to je nešto posebno što nosite u srcu. U oči kraja emisije moram vam prenijeti, nije emisija, zaželi se poslušajte, ali moram vam jednu poruku prenijeti od čelništva Splitskog kliničkog bolničkog centra Splita, našeg doktora Jurića, doktora Marovića, Meštovića, naše sestre Marije Županović, koja je cijeli rat bila na prvoj crti, kaže: Vrba, ideš u Vukovar, molim te u ime cijele ekipe medicinskog osoblja i svih nas iz Splitskog KBC-a, čestitajte doktoru Aleksijeviću, zaželite mu puno sreće, puno zdravlja, neka nam još dugo bdije nad našim Vukovarcima, neka nam čuva našu Hrvatsku kako smo zajedno to radili 90. godina. Morao sam to reći. Hvala lijepo i sve čestitke i pozdrave, pozdravite ih njih. Evo, pri samom smo kraju emisije, doktor, imamo li nekakvu poruku, imamo li nešto, rekli bismo pametno još reći, emisija je bila teška sa knedlom u grlu, reće mi moji gledatelji, fali malo šarma, malo smijeha, ali mislim da ćete se složiti, nije ovo mjesto gdje se možemo veseliti, slaviti, ovo je mjesto ipak sjećanja i Vukovar ima taj slogan, mjesto posebnog pijeteta, ma ko što misle o tome. Točno. Evo, ja ću sad upravo ovo što su moje drage kolege i prijatelji iz kliničke bolnice Split poručili, ja ću sad i reći da mi sad smo u Vukovaru sa ponosom, to mogu reći, napravili krasnu bolnicu, napravili, opremili je prekrasno, doveli mlade ljude koji će jednog dana kad mi koji smo stariji, a ja već polako napuštam ovu priču, ostati i brinuti se za ovaj narod. I nositi u srcu tekovine Vukovarske bolnice 1991. godine i misliti u tom jednom zajedništu, u tom jednom duhu i isto tako liječiti sve one bolesne koji budu došli na ova vrata kao što smo mi radili 1991. godine. Doktore, na kraju emisije, što reći, od srca puno sreće, puno zdravlja vama, vašoj obitelji. Čuvajte nam i da je naš hrvatski Vukovar. Hvala lijepo i pozdrav gledateljima televizije Jadran. Evo, cijenjeni gledatelji, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, pričali smo o padu gradu heroja u privremenoj okupaciji. Jasno, ovo su dani kad se sjećamo i Škabrnje, i Sotina, i Voćina, i Saborskoga, i svih onih naših simbola otpora srbočetničkoj armadi. Što reći za kraj, pozdrav vama domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav i našoj Hercegovini, kao što je rekao doktor. Na koncu, kao i uvijek, neka nam svijetli vječno na braniku naše domovine, naš vječni hrvatski Vukovar. Pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, gdje god da ste.